Dobro, je li ovaj događaj onako malo predizborni? Koji? Ovo je na kojem smo sad. A nemojte se ljutiti, ali ja svake godine, valjda ste svjedoci toga, primam dobitnike nagrade Ponos Hrvatske. To sam od kada je počeo moj mandat i prvi i drugi, znači ima tome 7 godina, uvijek sam ih primio i htio sam to učiniti ove godine bez ikakvih primisli da to koristim u izbornoj kampanji, jer ovdje su ljudi koji zaslužuju da im se zaista duboko naklonimo, da iskažemo svoje poštovanje i zato sam ovdje. Dakle, ne bi bilo s moje strane fair niti korektno da sad ove godine ih nisam primio, jer u ime Hrvatskog sabora, pa na neki način u ime Hrvatske države, iskazujem poštovanje za djela koje su učinili.